Hvala. Kao što smo već jučer ispominjali, došlo je vrijeme da se pozove građane na otpor svemu ovome što se događa. 17.2. u 11 sati na Markovom trgu organizirat ćemo prosvjed protiv kriminalne organizacije otprije poznate policiji, koja je na čelo Državnog odvjetništva Republike Hrvatske dovela čovjeka upetljanog u krim milje. Čovjeka koji je danas vrlo jasno rekao što misli o funkcioniranju pravosuđa u Hrvatskoj i borbi protiv korupcije i kriminala. Čovjeku koji bi zabranio rad uredu Europskog javnog tužitelja, čovjeku kojeg je dovela organizacija koja nam je jučer prijetila hapšenjima. Ta organizacija je HDZ na čelu sa Andrejem Plenkovićem. Hrvatska je demokratska država i mi nećemo dopustiti da krene putem kojim je Aleksandar Vučić pokrenuo Srbiju. Hrvatska to postati neće. Hrvatska može, Hrvatska mora biti bolja i zato pozivamo građane da nam se pridruže na velikom prosvjedu i želimo prije svega reći dosta ovakvom načinu vladanja kakvog je uveo Andrej Plenković, ali isto tako želimo da nas građani podrže u zahtjevu za raspisivanjem izbora. Jer je to ključno. Jer samo izbori mogu promijeniti ovu kaljužu u koju nas je uveo Andrej Plenković. Hvala, Sandra. I sad, ja.